Trka je puštena. Opa, već vidimo znatno odvajanje na samom početku. Pinstone se jako udalji od ostalih, vidjet ćemo da li će zadržati ovu prednost do kraja utrke. Turkish Coffee je na drugom mjestu. Surprise of Easter za sad na trećem mjestu. Treće, četvrto tjesno. Pinstone za sad prvi. Kreću prema ciljnoj ravnini. Pinstone i dalje vodi. Surprise of Easter na drugom mjestu. Sad kreće i navijanje. Pinstone prvi. Pinstone. Surprise of Easter. Pobjednik je ove utrke. Pinstone ipak nije zadržao vodstvo, na drugom je mjestu. Gainer Boy je na trećem mjestu, a na četvrtom mjestu utrku je završila Turkish Coffee.